Znate li koji je najčešći simptom raka maternice? Većina žena ne zna da je svako vaginalno krvarenje ili vaginalna sukrvica u postmenopauzi najčešći simptom raka maternice. Prepoznavanje simptoma i brza reakcija su ključni. Javite se odmah vašem ginekologu. Kad se rak maternice dijagnosticira rano, liječenje je često uspješno i obično dovodi do izlječenja. Rak maternice je najčešća zloćudna bolest ženskog spolnog sustava u razvijenim zemljama svijeta. Svako vaginalno krvarenje, čak i sukrvica, u razdoblju nakon menopauze je najčešći simptom raka maternice. Nepravilno vaginalno krvarenje je najčešći simptom raka maternice u žena reproduktivne dobi, osobito onih starijih od 45 godina. Rak maternice se rijetko javlja u žena mlađih od 40 godina, tek u oko 2 do 4% slučajeva. Ako imate neuobičajeno vaginalno krvarenje, osobito ako ste stariji od 45 godina, odmah se javite nadležnom ginekologu. Ovaj kratki video i vaša odluka možda će vam spasiti život. Ne bojte se.